Dobro došli u novu priču. Ovo nije selo kroz koje se prolazi, ovo je selo do kojeg se mora doći. Kućani, visoko iznad rame, pod klečkom stijenom, stoje tamo gdje se put završava, a počinje tišina. Ovdje nema slučajnih koraka, svaka kuća, svaki zid i svaka krivina znaju u kojim dolazi. Iako danas djeluje mirno i gotovo zaboravljeno, Kućani su selo snažne prošlosti, mjesto koje je izvedrilo ljude, znanje i vjeru, a istoimeno se borilo sa udaljenošću, teškim životnim okolnostima, odlascima. Ovdje se živjelo od zemlje, od kamena i od rada, bez lakih rješenja i bez prečica. Ova priča vodi nas u selo koje je davalo više nego što je imalo, u Kućane, mjesto iznad puteva, iznad jezera i iznad svakodnevne buke, gdje se danas jasno vidi kako su ljudi živjeli, zašto su odlazili i zašto se uprkos svemu uvijek vraćaju. Selo Kućani se nalazi u opštini Prozor Rama i smješteno je visoko iznad doline Rame, na oko 750 metara nadmorske visine. Od glavne magistralne ceste Prozor-Jablanca selo je udaljeno oko 8 km, a put do njega vodi preko usti Rame uskim i krivudavim putem koji se polako penje prema padinama ispod brda Čumber i uzvišenja Rajan. Već sam dolazak u selo ostavlja poseban utisak. Kućani su skriveni od pogleda, zakloneni šumama i stijenama i djeluju kao mjesto koje živi nekom svojom tišinom i ritmom. Prolazeći kanjonom Rame uz Jablaničko jezero, pogled često odlazi prema lijevoj obali, prema Klečkoj stijeni koja se uzdiže iznad cijelog kraja. Iznad nje, na južnim i jugozapadnim padinama, smjestili su se Kućani. Zbog velikog broja duhovnih zvanja, selo je među Ramnjacima dobilo nadimak Mali Vatikan. Teški uslovi životni, udaljenost, potreba za školovanjem tjerali su mlade da odlaze, a neki su se odlučivali i za sjemenište, pa su jedni drugi ohrabrivali i povlačili tim putem. Kućani su danas filijala župe Svetog Ante u Gračacu. Nekada su pripadali župi Solakova Kula, a nakon preseljenja župe iz Tršćana u Gračac 1893. godine selo je pripadalo toj župi. Potreba za crkvom u selu postojala je dugo, ali je filijalna crkva sagrađena tek 1983. godine u Seotskom groblju, a 2003. godine posvećena je Gospi Snježnoj. Taj blagdan je danas najvažniji dan okupljanja Kućanaca, kada mnogi dolaze iz drugih krajeva kako bi posjetili selo i grobove svojih predaka. Također, nastojeći doći za blagdan Svetog Ante, zaštitnika župe, prije izgradnje crkve u selu je postojao drveni zvonik. Zvono nije služilo samo za molitvu, već i kao upozorenje u slučaju vremenskih nepogoda ili drugih opasnosti. Nakon posljednjeg rata, drveni zvonik je zamijenjen metalnim. Pored zvonika nalazi se i najstarija kuća u selu, stara oko 150 godina, jedina koja je još uvijek pokrivena kamenim pločama. Na mnogim kućama
Danas se mogu vidjeti uklesane godine gradnje, što svjedoči o preciznoj i vještoj obradi kamena po kojoj su kućani bili poznati. O starini života na ovom prostoru govori brojne nekropole stečaka. Stećci se nalaze na lokalitetima Prigrađe, Stogir, Klek, Vrace i Doščica, a ima ih i u muslimanskom groblju na Graščaku. Ovi spomenici svjedoče da je ovaj kraj bio naseljen mnogo prije današnjeg sela. Prema zapisima i predanjima, kućani su nekada bili isključivo muslimansko selo. Fra Pavao Dragičević u svojim zapisima iz 1741. i 1744. godine spominje kućane kao katoličko naselje. Tek krajem 19. stoljeća selo se navodi kao većinski katoličko. Narodna predanja govore da je muslimansko stanovništvo stradalo od kuge, a nakon toga su nova imanja naseljavali katolici kao kmetovi. Ime donje selo Krehići veže se za Age Krehiće, koji su nekada živjeli na tom prostoru, ali su vremenom izumrli. Katoličke porodice koje se vežu za kućane su Antunović, Križanac, Markić, Šunjo, Vladić i Vukolja, a od muslimanskih porodica spominju se Medini, za koje se vjeruje da su porijeklom iz Medine, zatim Agići i Vila. I danas, prema obnovljenim i novim kućama, vidi se da ova prezimena nisu nestala i da veza sa rodnim selom i dalje postoji. Život u kućanima oduvijek je bio težak, putne povezanosti gotovo da nije ni bilo, a osnovna djelatnost bila je poljoprivreda. Izgradnjom hidroakumulacije Jablaničko jezero život je postao još teži jer nije bilo mosta, a prelazak jezera bio je nemoguć. Postojao je put preko Gračance i Kleka ispod Klečke stijene, ali je bio naporan i dug. Sve je to tjeralo ljude da traže bolje uslove života, najčešće odlaskom na rad u Njemačku ili druge krajeve. Kućani su posebno poznati po voćarstvu. Trešnje iz ovog sela važe za jedne od najslađih u cijeloj Rami. Pored trešanja uzgajale su se brojne sorte jabuka, krušaka, vinova loza. Danas su ostali samo tragovi nekadašnjih vinograda, posebno na lokalitetima Zaratje i Otiš. Sve voće je kalemljeno od domaćih sorti, izuzetno sočno i otporno. Brojni izvori vode, poput Gornje i Donje Sedre, Bašnice i Česme Klanci, svjedoči o plodnoj zemlji, iako neke presuše tokom ljetnih mjeseci. Sočno voće iz kućana nekada se mukom nosilo ne samo u prozor, već i u Mostar, pa čak i u Dubrovnik. Danas u selu pretežno žive stariji ljudi, ali se sve češće dolazi ljeti. Kuće se obnavljaju, a grade se i vikendce. Posebno mjesto u narodnom pamćenju
imaju lokaliteti Prigrađe i Rajan. Na Prigrađu se nalazi grob za koji se vjeruje da pripada fratrima stradalim u osmanskom periodu. Prema predaji, ljudi su jednom otkopali grob i pronašli 2 ljudske kosti i dijelove franjevačke odjeće. Na uzvišenju Rajan vide se ostaci zidina, a samo ime Prigrađe upućuje na to da je tu nekada postojao grad ili utvrđenje, možda i tamnica. Još jedna legenda vezana je za Jelenin grob, gdje se prema predanju nalazila grobnica djevojke iz turskog vremena. Prilikom premještanja kostiju u greblje iznad sela pronađena su 2 kostura, što je ostalo nerazjašnjeno sve i do danas. Zbog udaljenosti i teških uslova života, školovanje je za kućance uvijek bilo poseban izazov. Djeca su se prvo školovala u privatnim kućama, a kasnije je sagrađena 4-godišnja škola ispod sela koju su pohađala djeca iz Kućana, Kleka, Doščice i Homatlija. Pred sami rat u školi je bilo 12 učenika, dok su stariji razredi pohađali školu u Gračacu. Danas je škola zatvorena i nalazi se u ruševnom stanju. Ipak, upravo ti teški uslovi potaknuli su mnoge kućance da se obrazuju. Danas ih ima širom Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Europe, pa čak i u Argentini. Prije posljednjeg rata u Kućanima je bilo oko 60 domaćinstava. Danas ih je znatno manje, oko 10 stalnih domaćina i 20-ak stanovnika. Rat i poratni period bili su glavni uzrok iseljavanja. Ipak tokom ljeta selo ponovo živi. Dolaze ljudi, obnavljaju kuće, čiste imanja i vraćaju život starim stazama. Iznad sela dominira Klečka stijena i njen vrh Vihar na 1154 metra nadmorske visine. To je jedan od najljepših vidikovaca u opštini Prozor. Sa vrha se pruža pogled na brojne planine Dinarskog sistema, ali na Jablaničko i Ramsko jezero. Zbog svog položaja, Klačka stijena je česta destinacija izletnika i planinara, a njen pogled ostaje urezan u pamćenje svakome ko se popne do vrha. Prema popisu stanovništva iz 1971. godine u selu je živjelo 377 stanovnika, 295 Hrvati, 82 Bošnjaci. Prema popisu stanovništva iz 1981. godine u selu je živjelo 368 stanovnika, 299 Hrvati, 68 Bošnjaci i 1 Jugoslaven. Prema popisu stanovništva iz 1991. godine u selu je živjelo 277 stanovnika, 203 Hrvati, 74 Bošnjaci i prema zadnjem popisu iz 2013. godine u selu je živjelo 77 stanovnika, 73 Hrvati, 4 Bošnjaci. Kućani danas nisu veliko selo po broju stanovnika, ali su veliko mjesto po onome što nose u sebi. U kamenu, u stećcima, u starim kućama i zapuštenim stazama ostali su tragovi života koji se ovdje odvijao stoljećima. Ovdje se nekada nije živjelo lako, ali se živjelo postojano sa vjerom, radom i vezom
prema rodnoj zemlji. Iako su ljudi odlazili zbog škole, posla i boljeg života, Kućani nikada nisu ostali bez svojih ljudi. Dok Klečka stijena i dalje bdije nad selom, pogled sa vihara obuhvata cijelu Donju Ramu. Kućani ostaju tu, mirni, tihi i svoji. Kao podsjetnik na vrijeme koje se živjelo sporije, ali dublje, i kao dokaz da neka mjesta, ma koliko bila mala i udaljena, nikada zaista ne nestanu. Ako vam se svidjela ova priča, zapratite kanal Amel Beširević Bih, ostavite like i podijelite video.